Na jednom mjestu je postavljena na hrvatski teritorij, čak i po slovenskim kartama je to hrvatski teritorij. Takav slučaj smo imali i s Mađarskom. U jednom trenutku je i sa mađarske strane bila postavljena žica na hrvatski teritorij. Mi smo prosvjedovali, poslali notu i mađarska strana je uklonila žicu sa hrvatskog teritorija. Očekujemo da slovenska strana u najkraćem roku ukloni žicu sa hrvatskog teritorija. Ne vidim nikakvu drugu mogućnost.